Je li igra Osijeka 20 do 30% bolja od onoga što rezultati sugeriraju? Ili se složili s time ili... Dobro, mislim sad o postocima je teško govoriti, ali mislim da je prva utakmica protiv Zire i da je utakmica protiv Šibenika završila rezultatom koji bi rekao da nije baš realan pokazatelj toga kako su se stvari odvijale na terenu. Mislim, ima tu dio i Osijekove krivice, jer jesu oni upućivali udarce, ali jesu li ti udarci bili iz najboljih mogućih situacija, jesu li se donosili dobre odluke u završnoj trećini, ima se tu šta za reći, ali dojam je kao da su, kada onda nisu ostvarili rezultate koje su trebali u tim utakmicama. Sada protiv Zire u drugoj utakmici opet je bilo nekakvih situacija gdje ti praktički krpaš momčad, gdje je tu govorili smo prošle sezone kada je dolazio novi sportski direktor, ja sam rekao da je meni pozitivno koliko se njemu ovlasti daje, ne zbog toga što očekujem rezultat, nego zbog toga što dovodiš čovjeka koji ima nešto iza sebe i omogućit ćeš mu da on napravi što više što on misli da bi trebalo napraviti. Na kraju, ok, nije još vrijeme za zaključivanje, ali ne bih rekao da on odradio ovaj prelazni rok ni približno dobro koliko je mogao napraviti s obzirom na sve te stvari i situacije koje su bile. Jer ti si utakmicu protiv Zire ušao s tim da tebe Nejašić mora igrati stopera. Nejašmić je stvarno fantastičan igrač za HNL, je on jedan od najboljih zadnjih veznih. A par dana prije toga si prodao Duarte. Da, Duarte si prodao si, to jest već ranije ti je Bralić otišao put Celja, nisi doveo si Jelenića, eto da nisi doveo Jelenića kojeg si usput i solidno platio, ne bi imao praktički ni jednog stopara. Mekrčan... Kažu brojke 800.000 €. Da, Mekrčan je bio suspendiran. Ne, Mekrčan nije smio putovati. Aha, da. Da. Političke stvari tako. Da, tako da bio je suspendiran. Da, ajmo tako i koliko god Nejašmić bio odličan, Nejašmić nema kretnje ni igru za stopera. On je ostao u par tih situacija, je kvalitetno odreagirao, ali mislim da generalno ne može raditi toliko dobro stoperske zadatke i da ne može biti toliko siguran koliko može netko kome je to prirodna pozicija. A i ostalom, odrezao si mu ono gdje je najbolji. Odrezao si ga umjesto da ga koristiš tamo gdje je čovjek najbolji, a jedan od najboljih igrača, ako ćemo gledati našu ligu na toj poziciji, ti si se odlučio odreći toga. Da. I sve te stvari koje su se događale tijekom prijelaznog roka na koje nisi mogao utjecati, jer odlazak Mjereza i takva ponuda, to je nešto što nisi mogao možda iskontrolirati, ali ovakve stvari i osigurati momčad da ti ima dobre opcije na svim pozicijama, mislim da si mogao, jer koliko god ova ekipa imala potencijal, opet ima tu i dovoljno rupa i pokazala se protiv Zire, gdje si bio dva puta u povoljnoj situaciji da nisi uspio sačuvati taj rezultat. Opet možemo se vratiti na taj drugi gol koji Osijek primio, je li to Čavolina kriv, po meni je, taj udarac je bio beznačajan, bez obzira koliko ti pao ispred tebe, vratar njegovih kvaliteta i njegovog potencijala mora skinuti. Na kraju, poslije toga došlo je raspucavanje u tim penalima, obje momčadi su pucale kao da nikad u životu nisu raspucavali, kao da se nisu pripremili, kao da ne znam šta, izvode jedni od najgorih izvođenja i kad viđenje do duše, bilo je unutar istog tog pretkola i drugih utakmica gdje je bilo slično, ali čak ni ovo Nejašmićevo nije bilo fantastično izvođen kazneni udarac, jednostavno je prevario golmana na koju stranu će šutirat, ali koliko su oni nespremni bili za to raspucavanje, isto nešto čemu se što se treba revidirati i pogledat kako je bila priprema te utakmice. Daj Mihovilo nešto da kaže. Da, Boto je došao u situaciju gdje je dobio jako velike ovlasti i ovo kako Osijek izgleda, postaje čovjek pitanje, izgleda li 20-30% bolje od rezultata. Ja bih rekao da izgleda bolje od rezultata, ne znam, za postotke, ne bi se u to miješao, ali mislim da je jako podcijenjena situacija u kojoj on došao, jer to je momčad koja mora rezat troškove obilno
znači koja mora puštati igrače poput Bralića, jer ne može pratiti zahtjeve koje je imao. To je momčad koja mora dovoditi puno jeftinije opcije u svim linijama nego što je imala, i to je nešto gdje isto trebamo voditi računa kad ocjenjujemo Botin mandat. Ja mislim da je još inkonkluziv, još da mi moramo pustiti još neko vrijeme da vidimo je li to što on radi dobro ili nije, ali uvjeti u kojima radi, ja mislim da su puno teži nego što se nama čine. I ono iznutra što čujemo i stvari, koliko ti uprava daje nekakve podrške i koliko imaš zapravo opcija na raspolaganju, pa nije, evo, konkretno za Duarta, pa nije sportski direktor i trener, nisu oni kreteni pa da nisu znali da im treba stoper. Ali je došla obavijest da ovaj mora ići, on je otišao, tako da. S te perspektive... Ja razumijem to, razumijem te troškove, ali to je ista ekipa koja je potrošila 1 milijun eura na Jelenića i Soldu. Više. A ne, evo, ako eto, ti si rekao piše negdje 800, negdje piše 600 tisuća, 400 tisuća na Soldu, milijun eura ne troši ekipa i sportski direktor koji nema s čim raspolagati, tako da ono, moglo se tu dovesti igrača i besplatno i nešto. Ono što je kod tih odšteta bitno, nisu isplaćene sad. Biće isplaćene za godinu i pol do dvije dana. Tako da, to su igrači koji su donekle dovedeni na kredit. To isto nešto što je, znači nisu oni došli i iskrcali 600 tisuća ili 700 tisuća za Jelinića i rekli daj ga vam. U HNL-u na kraju kraja imali smo onaj slučaj i sa cijelom pričom oko transfera Kristijana Lovrića, pa jesu li dolazili uplate, pa kad su, pa je li se to prebijalo s igračima na posudbi, ovo ono. U svakom slučaju, u tom kontekstu je lakše možda dovesti nekoga iz HNL-a, jer neke stvari možeš prebiti i neke stvari možeš staviti na kredit, a za igrače van baš i ne možeš. Mislim da je Korda htio reći, a ja se s njim slažem, da si na taj kredit mogao imati bolje pikove za tu razinu novaca koje si potrošio u HNL-u. Baš iz HNL-a. Pa krenimo redom. Ne, ja slažem s tim, samo kažem, čisto ljudi radi, nisu oni izvadili 1,5 milijuna eura iz čarapa i to isplatili. Ja, ali su se obvezali. Obvezali su. Znaš šta je s obvezama? Platit će ih neko drugi. Bože moj. Pa krenimo redom. Dakle, rekli smo za Soldu i Jelenić, oni su stigli za sad Soldo 500,000, ovaj 800 tisuća, nebitno oko milje i pol eura. Za njih barem znamo gdje su, što rade, čime se bave, mm-hmm. kako igraju i što možeš očekivati od njih. Međutim, Pedro Lima je, na primjer, igrač koji ima 21 godinu i u svojoj nogometnoj karijeri nema prije Osijeka niti jedan nastup u profesionalnom nogometu. Znači, on ima 21 godinu, nikada nije igrao za A momčad nekog kluba. Prije igrao je za Transfermarkt, kaže tako je, U20 Palmeiras i U21 Norwich. Idemo dalje. Keval je igrač koji ima 22 godine, došao iz AZ Alkmara i igrao je samo i isključivo za mlade momčadi AZ Alkmara. Dakle, čovjek sa 22 godine nije upisao niti jedan nastup za A seniorsku momčad. Nije igrao seniorski nogomet na najvišoj razini neke lige. Kemal Ademi je u zadnje 4 sezone, ovo mu je dakle peta, odigrao 79 utakmica, zabio je ukupno 7 golova. To je igrač koji bi trebao zamijeniti Ramona Mireza na poziciji glavnog napadača. Prošle sezone Ademi je zabio 3 gola u 22 utakmice. Konstantno je imao problema sa ozljedama i prošle sezone, ali i kroz karijeru. A kumulativno propustio je 82 utakmice u cijeloj svojoj karijeri. Kažem, imao je tu jednu težu ozljedu koljena. I kažem, to je igrač koji bi na kraju dana trebao zamijeniti najboljeg strijelca HNL-a 2 puta u zadnje 4 sezone. Stigao je na klupu i Federico Copitelli,
koji u karijeri vodio mlade momčadi Frozinonea, mlade momčadi Rome, mlado momčad Torina, mlado momčad Lečea i ostvario je stvarno zavidne rezultate u tom dijelu s Romom prvenstvo, Superkup, s Torinom kup i Superkup i sa Lečeom Primaveru je osvojio, dakle Primavera je juniorski nogomet u Italiji. I naravno, nekako za njega logičan slijed karijere je da krene put seniora, da krene dalje, da proba nešto ozbiljnije. Naravno, zašto ne probati u Osijek, ideš u Hrvatsku, za Hrvatsku si čuo, oni imaju Luku Modrića, igraćeš Europu i to ti je fenomenalan početak, je li tako? Tako je. Međutim, Kopitelis već jednom okušao u seniorskom nogometu i brutalno se opekao 2019. kada je u seriji C, nije profesionalni nogomet. Čiji? Molim? Serije Čiji. Nije profesionalni nogomet, ali poluprofesionalni. Ne znam točno kako se to rangira, na primjer, u ligama petice. Vodio je Imolense 9 utakmica, u 90 minuta nije upisao niti jednu pobjedu. Dva puta je prošao na penale u kupu. Dakle, 4 remija i 5 poraza je upisao tih 9 utakmica u 90 minuta. I on je došao u Osijek učiti se malo poslu. Naravno, što god Boto napravi, neće mu sigurno proturječiti, kao što vrlo vjerojatno je bio problem sa Zoranom Zekićem, koji je jednostavno naprasno dobio otkaz. I sada je u Sarajevu, pozdrav Zoranu Zekiću, ispao od Spartaka Trnave u kvalifikacijama za konferencijsku ligu i prvenstvo otvorio sa 2 pobjede. Ne znam kako su odigrali sada za vikend, ali dobro, nije ni bitno. Evo, igraju sad s Goškom. Eto. Bude 2-0. Eto, bude 2-0. Znači 3 pobjede u 3 kola. Stigao je i stoper koji će zamijeniti Duartea, koji će zamijeniti Bralića, koji će zamijeniti preko Dravca, kojeg su besplatno dali, na primjer, u Šibenik. To je Emin Hasić, koji ima 21 godinu i u profesionalnom nogometu je odigrao 15 utakmica. Ima 21 godinu, ima 15 nastupa u seniorskom nogometu u Švedskoj, je igrao, ako vas zanima. Otišli su, odnosno nema ih, odnosno za neke iskreno ne znam gdje su. Šime Gržan, jedan, na primjer. Free agent. Petar Brlek, da. Barešić, Almaši, Drambajev, u stvari igrači koji su isto tako prošle sezone bili jako zanimljivi za pratiti i nevjerojatno je bilo neke gledati uopće kako se bave profesionalnim nogometom. Gdje je ostatak družine, pitam se, gdje je Kristijan Lovrić? U Osijeku. Da. I netko je odlučio da on više neće igrati. Pa i neko je odlučio da će se baviti malim nogometom dok si po profesionalnim ugovorom. Rekao sam mu da to neću komentirati. Ali pod tuđom registracijom. A onda može. Onda je to druga stvar. Onda respekt. Gdje je Kristijan Fučak? U Osijeku. Da. Gdje je, po meni, onako jako zanimljiva tema, gdje je nestao Franko Kolić? Inače je igrač koji je dobio poziv za U21 reprezentaciju Hrvatske pod vodstvom novog izbornika Ivice Olića. Nikola Čavlina, ovo ne ide nikako njega. Nikola Čavlina je doveden na posudbu iz Dinama. Nikola Čavlina je godinu dana stariji od Franka Kolića, koji je prošle sezone, u zadnjem dijelu sezone, u zadnjoj četvrtini, meni osobno barem bio dobar. Pokazao je da je to možda vratar na kojeg se da i nešto uložiti, vremena, truda ili nešto, i ok, ga usporediti sa Čavlinom. Korda nam je napravio graf, pa evo, Korda, iznesi. Da, ako Joža ima drugi, Joža koji je poslan, da. To je s Čavlinom, ovo je bio, na Zizjevu inicijativu smo napravili grafiku usporedbe prošle sezone. Čavline stupac lijevo i Kolića stupac desno, njihovih nekih glavnih golmanskih statistika. I dok je ok, poslak čistih mreža i primjenih golova je na strani Kolića na 90 minuta, ali ovdje je jasno stvari da je Čavlina jednu razinu ipak iznad Kolića u ovom trenutku. I bilo da gledamo nekakve, ne znam, spriječene golove, same golmanske akcije koje ima da tu ipak Čavlina neka viša razina, ali da, u smjeru ovoga što ti govoriš za Kolića, meni on ne vratar koji bi bio, kojeg bi sada gurao na vrata Osijek u ovom trenutku gdje se boriš za Europu i to. Tako da s te strane Mičavlina ima nekog smisla, iako već smo pričali o tome, ta posudba je nešto posebno, ali Kolić da trune na klupi Osijeka ili na tribinama Osijeka, to mi nema smisla. On, mislim da treba
seniorski nogomet da sada treba braniti. Tako da ako su oni uzeli Čablinu na posudbu, mislim da bi Kulić trebao negdje drugdje na posudbu, ne znam gdje. Jer na kraju krajeva kad pričamo o Koliću, pričamo o ovom slično što je već Zizi pričao i on se uklapa u ovo. On prošle sezone ima 8 nastupa za Osijek i to mu je seniorski Star. Profesionalni Debi. Nogomet, tako je. To je veži ga tute. Znači, trebaš mu omogući negdje da redovito brani, da negdje igra, da negdje radi. Sad, zašto je Čavljena, to je već pregažena tema, o tome smo već pričali, ali opet ti se nadovezuje na ono, od koga si zapravo kupio Solda? Kome si ga platio? Dinamo. Uzmi ovoga, malo ga razvijaj, odgodit ćemo uplatu, ajde, šta se sekira. Tako da, to su te stvari o kojima smo malo prije pričali, o tome što stoji na papiru, a što je zapravo u realnosti. Samo mi kratko još vrati ovu grafiku, molim te. Izvoli se. Dakle, ovo ne ide nikako Čavlinu, nema veze s njim nikako. Međutim, opet uzeti u obzir Koliću prve minute u profesionalnoj karijeri gdje je iščupao neke stvari i to u jako zahtjevnim trenucima kada se Osijek borio za to četvrto mjesto i Čavlina koji je, mi često znamo tu napomenuti i spomenuti da je ono ipak lakše igrati u Lokomotivi gdje u 30. kolu ti si blizu Europe i dobivaš info iz kluba, pa dobro, nema veze, pa i daj ne izborim Europu, kog boli briga. Ko će plaćati gostovanje? E, a u Osijeku ti gori pod petama i ti si taj koji je to izvukao. Po meni, kažem, nema to veze sa Čavlinom, ali po meni je Kolić zaslužio, pogotovo u ovakvoj sezoni gdje očito se događa nešto. To je nekakav svojevrsni, ja se nadam da je rebuilding, da nije nešto puno gore, jer jako puno igrača je otišlo, jako puno novih nepoznatih je došlo, mladih je došlo, igrača koji žele možda živjeti svoje karijere, riješi se nekakvih senatora, čemu onda posudba kad već imaš jedan jako dobar, zanimljiv vratarski kadar baš u svojoj momčadi, i šta ti on sad radi? Ja ne znam je li on ozlijeđen sad, iskreno ne znam uopće šta se događa s njim, čak nisam namjerno ni htio doznati tu informaciju. Ali da Kolić trune na klupi, takav vratar, 21 godina, mladi reprezentativac, mlađi godinu dana u Čavline, nema nikakvog smisla.